Dobrodošli u još jedan Awakening Live, Awakening srijedom. Uronit ćemo u još jedno kratko učenje, još koje volim nazvati Približi se i Isusu. Ovdje je Jennifer LeClaire, osnivačica Awakening Prayer Hubs. Nalazimo se u više od 100 nacija, boreći se za probuđenje i buđenje. Podižemo militantne zagovornike diljem svijeta. Voljeli bismo da nam se pridružite. Obučavamo naše vođe. Pridružite se danas na awakeningprayerhubs.com. Bit će vam drago, što jeste. Zajednica, nikada više ne morate moliti sami, koristi nam opremanje za vječni utjecaj. Slušajte, želim odmah ući u ovo danas. Podučavam iz svog priručnika, priručnik za zagovornike. Možete ga pronaći na mojoj web stranici ili gdje god pronađete knjige online. Današnja pobožnost nosi naslov Približi se Isusu. Sada ću malo pročitati, malo objasniti i puno ćete izvući iz ovoga. Oče, u ime Isusovo zahvaljujem ti što otvaraš naše uši da čujemo. Gospodine, želimo biti vaši učinkoviti u zagovaranju i znamo da to zahtijeva. Biti u tvojoj prisutnosti i čuti tvoj glas. Zato ti hvala, Gospodine, danas za uši da čuju, oči da vide i srce da razumije u Isusovo ime. Počnimo čitati pismo, Levitski zakonik 8, stih 12. Levitski zakonik 8, stih 12 i kaže: Zatim je izlio malo ulja pomazanja na Aronovu glavu, pomazavši ga i posvetivši ga za njegov rad. To je ono što želimo. Želimo biti pomazani ratnici molitve, pomazani zagovornici, pomazani ljubavnici koji se predaju, pomazani štovatelji, pomazani vjernici. I tako, pišem ovo u svojoj pobožnosti. Ako se osjećate umorno, to je znak da vam treba svježe pomazanje molitve. Hajde. Zapravo, ako se sada osjećate umorno, upravo oslobađam Božji šalom. Oslobađam Božju vatru. Oslobađam Gospodnje pomazanje koje razbija jaram te umornosti s vašeg života sada u Isusovo ime. Što je pomazanje? Pomazanje, jednostavno rečeno pomazanje, je Božja moć. Pomazanje je manifestacija Božje prisutnosti na vama da izvršite njegovu volju. Ponovit ću to. Pomazanje je Božja moć. Slušajte, pomazanje je manifestacija Božje prisutnosti na vama da izvršite njegovu volju. Sada imamo pomazanje koje ostaje. Duh Sveti je Božja moć. Duh Sveti Božja maš pomazanje. Duh Sveti neki živi u nama. Pismo kaže da imate pomazanje koje ostaje. Ali to je drugačije, slušajte dragi, to je drugačije nego kada imate pomazanje u sebi. Nego kada imate pomazanje na sebi. Kada pomazanje dođe na vas, to je za određenu svrhu, to je za djelo službe. I u ovom slučaju govorimo o pomazanju za molitvu. Isus nam je rekao u djelima apostolskim da poglavlje 1 stih 8, zaista ćete primiti moć kada Duh Sveti dođe na vas. I tako znamo da je Duh Sveti, ako smo kršteni u Duhu Svetom, Duh Sveti je u nama, zar ne? On je u nama i tada rijeke žive vode teku kroz nas. Ali ovo je drugačija manifestacija. Ovo je manifestacija u Duha Svetoga na nama. Dakle, zagovornici trebamo ovu moć. Trebamo ovo pomazanje. Bez Krista ne možemo ništa učiniti. I to nije pomazanje koje se dogodi jednom i gotovo. Mislim, da, vi imate pomazanje koje ostaje, ali mi rastemo u pomazanju. Imam tečaj tamo na schoolofthespirit.tv. Zove se pomazanje. I ako želite saznati više o tome, postoji cijeli tečaj. Ali ponekad trebamo svježe pomazanje Duha Svetoga da bismo stajali i izdržali u zlom danu. Mi to radimo. Slušajte. Neprijatelj, Daniel 7.25 kaže da neprijatelj dolazi da umori svece, da ih iscrpi. I kako to čini? Pismo kaže riječima. Dakle, teško je raditi na obaranju iz praznih maštarija. Dolaze pucajući šapti neprijatelja misli u vašem bitka uma. Može postati iscrpljujuće ako ne znate kako se boriti, ako ne uronite u pomazanje, ako ne poznajete riječ. Čak i tada možemo se umoriti. To se događa svima nama. Dakle, ponekad trebamo ovo svježe pomazanje u području zagovaranja da bismo stajali i odoljevali. Jer smo, ako ste zagovornik, stojite između mete neprijatelja i neprijatelja. Vi ste u sredini, igrate ulogu posrednika. Vi ste, neprijatelj pokušava nešto dobiti, a vi pokušavate spriječiti da to dobije. To bi bilo kao čuvar u košarci. Oni čuvaju košarkaša da ne šutira loptu.
žele ih natjerati da ispuste loptu ili da promaše. To je ono što je zagovaranje. I tako, zagovaranje može biti težak posao, čak i kada ste pomazani i obdareni za to. Nemojmo se pretvarati. Zagovaranje, oni koji idu duboko, može uzeti danak na fizičkom tijelu, možete biti napadnuti. Ali ne bojimo se đavla jer imamo vlast nad đavlom. I to je ono što neprijatelj želi, da nitko ne zagovara. Zato je Bog rekao, tražio sam čovjeka da stane u procjep, nisam ga mogao naći. Nitko nije želio biti uznemiravan. Slušajte, zagovornici, Bog vas želi ponovno pomazati. On želi izliti duh molitve na vas. Kako biste mogli nastaviti boriti se za njegove svrhe na zemlji. Iz bilo kojeg razloga Bog je odlučio da neće učiniti ništa na zemlji. Osim kroz osobu koja moli, on je već učinio sve što će učiniti. Poslao nas je ovdje da zauzmemo dok on ne dođe. I dio kako to činimo, da, je propovjedanje evanđelja. Ali dio kako to činimo je zagovaranje. Dakle, Bog želi koristiti tebe. I sve ovo dolazi s novim pomazanjem. Sve ovo, ova sposobnost da se boriš proročka objava, sve dolazi s novim pomazanjem. Kenneth E. Hagin u svojoj knjizi Svježe pomazanje, to je sjajna knjiga ako je niste pročitali, to je klasik, on je napisao ovo, trebamo biti neprestano ispunjeni Božjim uzinjenim duhom. Neprestano ispunjeni. Vidite, Efežanima kaže, budite ispunjavani, to je perfektni prezent. Budite, nemojte biti ispunjeni, nemojte se opijati vinom, nego budite ispunjeni duhom. To znači biti ispunjavan, to znači biti uvijek ispunjen. Hagin kaže, trebamo biti neprestano ispunjeni Božjim duhom. Kako bismo mogli biti snažno korišteni od Boga u ovim danima, da ispunimo njegovu volju u našim životima. Rekao je, Bog je osigurao obilnu opskrbu za svoj narod da bude ispunjen i u svakom trenutku njegovim duhom, bez obzira na vanjske okolnosti, kako bismo mogli živjeti na njegovu slavu. Možete primiti ovo svježe pomazanje. Kako ga primate? Tako što ćete vapiti za tim. Možete to zatražiti od Boga. Također možete primiti svježe pomazanje kroz blisko zajedništvo s Bogom. Uđite u njegovu prisutnost. On će vas dotaknuti. Ne možete provesti vrijeme u Božjoj prisutnosti, a da ne budete dotaknuti. Kada su farizeji vidjeli da su Petar i Ivan bili tako hrabri, sjećate se toga? Shvatili su da su oni bili obični ljudi. To su bili ribari, oni su vjerojatno bili vrlo dobro poznati u svojoj zajednici. Imali su ribarski posao, bio je prilično uspješan. I što više, vidimo da u dijelima apostolskim 4.13 rekli su da su znali da su ti ljudi bili s Isusom. Ljudi bi trebali znati, zagovornici, ljudi bi trebali znati da smo bili s glavnim zagovornikom, da smo proveli vrijeme s njim u molitvenoj sobi. I što više vremena provodimo s Isusom, to će se više pomazanje prenijeti na nas. A ako želimo pomazanje Krista zagovornika, provodite više vremena s njim. Pitajte ga. Želim moliti za vas, ali molim vas pridružite nam se. Awakening Prayer Hubs. Tražimo 1000 zagovornika da se podignu kao vođe molitve u narodima. Sada smo u više od 100 zemalja. Trebamo jedno središte u svakom gradu, u svakoj zemlji. Ali mnoge zemlje još uvijek nisu zastupljene. Pokrenite središte. Ako ste u zemlji trećeg svijeta, možete zatražiti sponzorstvo izravno na web stranici. Donirajte ovom pokretu kako bismo mogli održavati vatru. Amen. www.awakeningprayerhubs.com. Dopustite mi da molim. Oče, u Isusovo ime, hoćeš li nam dati svježe pomazanje za molitvu? Hoćeš li nas posvetiti iznova za rad u tvom kraljevstvu? Hoćeš li izliti duh molitve na naša srca? Hoćeš li nas osnažiti da služimo tvom narodu kroz našu pomazanu zagovornu molitvu? To su molitve, on može odgovoriti. Uključite upozorenja na telefonu da budete obavješteni svaki tjedan i vidimo se sljedeći put na Awakening Live. Bog vas blagoslovio. Imate dan pun proboja. Cijeli svijet je u krizi, a znakovi vremena se ubrzavaju. Nalazimo se u prijelomnom trenutku povijesti, a neprijatelj zna da mu je vrijeme kratko. Ali 2007. godine Bog me probudio nakon ponoći i govori o mom srcu o trećem velikom buđenju. Sada smo bliže nego ikad prije. Zato pozivam 1 milijun zagovornika usmjerenih na probuđenje da mi se pridruže u novom apelu na nebo. Pozivam ostatak ratnika molitve da se okupe u jedinstvu kako bi potisnuli tamu koja napada naše crkve, naše obitelji i naše nacije. Neprijatelj, bijesni, veliko otpadništvo je u tijeku, ali Bog uvijek odgovara na ujedinjenu molitvu i post. Pridružite se meni i zagovornicima u preko
100 nacija u Awakening Prayer Hubs. Zajedno možemo promijeniti tijek povijesti. awakeningprayerhubs.com. Pridružite se pokretu.